Ove sezone sudjelujemo u humanitarnom projektu preuređenja dvorane Udruge za sindrom Down u Zagrebu. Prostor je zahtijevao potpunu obnovu, a naš je tim osmislio projekt koji će omogućiti raznolike aktivnosti. Vodeći računa da najmlađima osiguramo ugodan i praktičan prostor u kojem će se moći slobodno kretati i vježbati, krenuli smo izradu tlocrtnog rasporeda. Atmosferu smo odlučili označiti već samim ulaskom u prostor, igrajući se s rasvjetnim tijelima koja će biti postavljena na stepenište. Derutni prostor potpuno ćemo obnoviti. Uz WC smjestit ćemo spremište. Ispod stepenica postavit ćemo ormariće izrađene po mjeri kako bismo osigurali mjesto za odlaganje stvari. Na dnu stepeništa bit će klupica za preslačenje. Na jedan dio zida stavit ćemo ogledalo, dok ćemo na drugi zid postaviti švedske ljestve. Korisnicima želimo što prije omogućiti boravak u dvorani, pa krećemo s radovima. Da bismo prostor utoplili, koristit ćemo podne obloge Galeković. Iz njihova asortimana izabrali smo topli bijeli grab, dok ćemo stepenište renovirati postavljanjem novih pločica iz ponude Petrokova. Podne obloge su postavljene. Jednostavnom, ali praktičnom svjetlom parketu u prostoru za vježbanje, kao kontrast smo stavili sive pločice na stubama. Preostaje nam još samo potvrditi mjere za predviđene ormariće koje ćemo prema nacrtima izraditi u Elgradu. Krećemo s opremanjem, zato ćemo proučiti Elgradovu ponudu Iverala. Bok. Došla sam samo kratko prokomentirati nacrte, to jest potvrditi ih, ali prije svega se želim zahvaliti na sudjelovanju u ovom humanitarnom projektu. Svi se jako veselimo finalu. I mi isto što sudjelujemo, uvijek nam je drago u svim humanitarnim sudjelovati, a pogotovo kad se radi o djeci sa Down sindromom, onda nismo trebali razgovarati uopće. Da, veselimo se svi. Dakle, samo kratko, ovdje ispod stuba nam idu ormarići po mjeri. U ovom dijelu će biti klupica za sjedanje i preslačenje i ovdje idemo sa kliznim vratima, prikrivamo ovaj televizor. Što biti super, i pogotovo ovim Iveralima žuto-plave boje, to će onako živo i razigrano baš za djecu biti. Dobro, znači sve imaš, vidimo se na finalu. Idemo napraviti to, da. Dok se namještaj izrađuje, bojimo zidove i postavljamo rasvjetu, čime ćemo prostor učiniti veselijim. Kako bismo to postigli, dio zida bojimo kromosovom žutom bojom. Dodatne police premazujemo belinka lazurom kako bismo ih zaštitili i dali im neophodan sjaj. Ormariće još treba montirati i dvorana će biti korak bliže korištenju. Veseli me što smo u udruzi za Down sindrom, gdje smo svi malo doprinijeli i pripomogli da im opremimo sa namještajem, da djeca dobe zgodan i funkcionalan prostor za druženje i za igru. Koristili smo sisteme za otvaranje vrata bez ručkica, tako da nemamo nikakvih vidljivih i elemenata koji strše i vire, da se ne bi neko mogao ozlijediti. Prvo smo koristili sistem takozvanog tipa on otvaranja, otvaranje na dodir, tako da samo dodirom otvaramo ili zatvaramo vrata. A na drugim vratima smo koristili sistem gdje su vrata malo duža od elementa ormara, tako da možemo iza vrata otvoriti i ne moramo dodirivati prednju površinu i na taj način nema nikakvih vidljivih tragova otvaranja i zatvaranja. Nakon što smo bojili zidove, postavili smo i rasvjetu kojom smo osvijetlili podrumski prostor. Namještaj po mjeri osmišljen je tako da se iskoristi svaki slobodan dio. Time smo stvorili dovoljno mjesta za odlaganje stvari, a prostor ostavili otvoren za igru i vježbanje. Budući da prostor mora biti otvoren i slobodan za nesmetano kretanje, dodatno smo ga opremili samo policama kojima smo pridružili stolić i stolce, a dvoranu smo ispunili strunjačama. Stepenište smo dodatno osvijetlili lampama u obliku oblaka i ukrasili veselim slikama. Nadamo se da smo najmlađima svojim radom uljepšali dvoranu. Koristeći se kvalitetnim materijalima, osigurali smo dugotrajnost i kvalitetu. A igrom boja stvorili smo ugodan i motivirajući prostor. Zahvaljujući partnerima i suradnicima koji su se odazvali sudjelovanju u humanitarnoj akciji, stari podrum pretvorili smo u toplu dvoranu, koja je tako napokon dobila novu funkciju.
Prema licima mališana, čini se da smo uspjeli.